Poštovani gledatelji, dobra vam večer. 18. sati počinje Dnevnik N1 televizije. Ja sam Marko Perožić, ovo je Vijest dana. Hrvatska vlada izabrala je tim koji će pregovarati s mađarskim MOL-om. Vodit će ga predsjednik vlade Plenkovića, u njemu neće biti Martine Dalić, koja je u potencijalnom sukobu interesa. Evo što smo još izdvojili iz Dnevnika. Što su napadi na njega jači, žustriji su i odgovori ministra obrazovanja Pave Barišića. Optužio je znanstvenika Ivana Đikića da radi u interesu bivšeg ministra Željka Jovanovića. U medijima završio tajni diplomatski dokument s detaljima posjeta predsjednice SAD-u. Zbog curenja informacija pokrenuta istraga. Na svjetski gospodarski forum u Davos otputovao predsjednik vlade Andrej Plenković. Unatoč očekivanjima, do susreta sa srbijanskim premijerom neće doći. Kroničan nedostatak parkirnih mjesta jedan je od najvećih splitskih problema. Provjerili smo može li u tome problemu pomoći aplikacija. Poznato je tko će pregovarati s Mađarima kako bi Hrvatska što povoljnije kupila 49% dionica INA-e. Tim će voditi premijer Andrej Plenković. A ono što je posebno zanimljivo je činjenica da osoba koja je osmislila kako doći do INA-e neće biti u poziciji o tome pregovarati. Martina Dalić u potencijalnom je sukobu interesa, pa unatoč punom povjerenju premijera, mjesta u pregovaračkom timu za nju nije bilo. Savjet je tu, ali u njemu ne sjedi do sad najistaknutija osoba iz vlade koja se bavila INA-om, Martina Dalić. Potpredsjednica vlade i ministrica gospodarstva, doktorica Dalić, sudjelovala je u svim našim razgovorima do sada. Ona će sudjelovati u daljnjim aktivnostima. O članstvu savjeta dogovorili smo se da je ovo najprimjereniji model. Na konferenciji nakon vlade nije bilo ni Mostovaca, iako su u savjetu. Most ima 4 člana vlade, oni su svi naravno suglasni sa ovom odlukom. To što nisu danas ovdje na konferenciji ne znači ništa, svako od njih normalno radi svoj posao. Premijer tako želi neutralizirati činjenicu što je Božo Petrov dan ranije, a danas i bivši ministar gospodarstva, izložio novi model otkupa dionica INA-e. To je model, na primjer, kao što su Državne nekretnine d.o.o., društvo koje se osniva sa posebnom namjenom da u ime Republike Hrvatske upravlja određenom imovinom. Ono stvara prihode na temelju se čega mogu izdavati obveznice, pojašnjava Panenić, dodajući da Mostov model ne nosi rizike kao što to čini model što ga izložila Dalić. Model koji su oni prezentirali nosi velike rizike, najveće rizike zapravo u budućem vremenu što će dogoditi, kako će se upravljati HEP-om. Što se tiče modela, ja i dalje od svega što čujem u javnoj raspravi, mislim da je model koji smo predstavili prije otprilike 2,5-3 tjedna i dalje najbolji, da je on najčišći, da je u smislu generiranja potrebnih sredstava za ovakvu transakciju i najjasniji. Ono što je osnovni cilj, to želim ponoviti, je da je dobro za Hrvatsku, za njen međunarodni rejting, za krajnjoj liniji naš dug, da bilo koja transakcija koja bi bila uključena u ovu operaciju ne generira novi javni dug. I tako se čini da se Most i HDZ opet razilaze kada je INA u pitanju. Svatko gura svoje ideje preko medija. Ne bih ništa puno komentirao, ponovio bih samo onu izjavu koju je rečeno još prije nekog vremena, a to je da se sigurno razmatra modeli koji neće utjecati na povećanje javnog duga. Sve ove kombinacije koje sam ja čuo vam definitivno ili izravno ili neizravno, ovisi o kom postotku će povećati javni dug Republike Hrvatske. SDP zato predlaže svojevrsni energetski konzorci HEP-a i još nekih tvrtki. S pametnim ulaganjem svi bi mogli imati koristi i s minimalnim javnim dugom. Kad sam rekao da u ovom našem modelu se pretpostavlja i sudjelovanje države, što je nezaobilazno, ako želimo da država ovlada većinskim paketom, a to je za nas 50% plus jedna dionica, onda je to zapravo minimalno sudjelovanje države i minimalno eventualno povećanje javnog duga, odnosno taj iznos u kojem bi država sudjelovala. Savjet će sa dužnom pozornošću analizirati sve što bude na stolu, ono što bude najprimjerenije i najrealnije u realizaciji će biti model za koji ćemo se odrediti. A imaju li uopće šanse ovi drugi modeli, budući da vi gorljivo zagovarate ovi svoji? Gorljivo zagovaram hrvatske interese. Gorljivo će ih trebati zastupati i kod Europske komisije koja mora za cijelu operaciju dati zeleno svjetlo. Iz iskustva prošle vlade to bi moglo potrajati i do 9 mjeseci. Sapunica INA tako se nastavlja sa svim svojim glavnim
i sporednim ulogama. Anka Bilić-Keserović, N1, Zagreb. O slučaju Martine Dalić institucije ove države tek će odlučiti. No, ministru znanosti Pavi Barišiću pak već se jedno tijelo oglasilo. Međutim, on će biti prvi član Plenkovićeve vlade o čijoj će smjeni raspravljati Sabor. Kada? O tome odlučuje Božo Petrov kao predsjednik Sabora. Povjerenstvo za odlučivanje o sukobu interesa na meti je vladajućih. HDZ čak prijeti da će propitati njegove ovlasti, no ono što govore nije i ono što rade. Iako je Andrej Plenković stao na stranu Martine Dalić i rekao da tu ne vidi nikakav potencijalni sukob interesa, ipak je nije uvrstio u članove savjeta za INU. Čak su i HDZ-ovi ministri nešto blaži u komentarima rada povjerenstva. Pa ljudi rade svoj posao. Mislite da ih ja ocjenjujem? Pa evo, neki vaši kolege, primjerice jučer gospodin Jandroković, ističe zapravo de facto govori da bi im trebalo umanjiti ovlasti. Pa ja ne znam, mislim, malo ste me zatekli s tim pitanjem, ne znam što bi vam u ovom trenutku odgovorio. Povjerenstvo sukoba interesa mora raditi svoj posao, sad da li radi sve kako treba ili ne, morao bih malo promisliti bolje o tome. A i vi ste isto pod istragom, pa mislim, vama smeta to ili ne kad vas istražuje povjerenstvo? Pa ne smeta me, neka ljudi rade, slobodno. Povjerenstvo je uhvatilo nemali broj zastupnika u sukobu interesa, no oporba ipak brani njegovu odluku. Zbog pozicije svog supruga u upravi INE, Martina Dalić mora se izuzeti. Pa standarde ne postoje, dakle vrlo vam je čudno da ste vi potpredsjednik vlade i zapravo vi gurate kroz financijski lobby ovaj način privatizacije HEP-a i otkupa INE, a suprug vam je zapravo direktor u toj istoj INI. Dakle, nevezano da li je imenovan sa hrvatske i mađarske strane, dakle, nažalost, to je onaj primjer nepotizma. Jer u svakoj zemlji ono što treba izbjegavati, protiv čega se moramo najviše boriti, je upravo taj sukob javnog i privatnog. Svi mi koji smo u javnoj sferi moramo ono naše privatno maknuti sa strane i zato služi povjerenstvo. Dakle, trebamo povećati ovlasti. Ministar znanosti Pavo Barišić ubrzo bi mogao postati tema saborske rasprave jer su SDP i HNS prikupili dovoljno potpisa da pokrenu pitanje njegove smjene. Ne čekaju da premijer Andrej Plenković pročita 9 razloga koje mu je uputio ugledni znanstvenik Ivan Đikić. Sam Barišić kaže da Đikić ima politički interes. Doktor Đikić se sasvim jasno opredijelio i uključio u politički obračun. A čiji je on politički? Za koga on odrađuje to? Pa zar niste vidjeli čiji je bio neformalni konsultant i savjetnik? Hoćete reći da za ministra Ivanovića? Vi ste rekli. Znanstvenik kalibra Ivan Đikić ili Boris Lenhardt su znanstvenici koji misle svojom glavom, koji pišu znanstvene radove sami, bez copy-paste metode, pa tako i svoje stavove, svoja pisma, svoje tekstove pišu sami, bez da im netko šapće što da rade. Sa 40 potpisa koliko su SDP i HNS prikupili za smjenu ministra znanosti, ako im se ne pridruži netko od vladajućih, oporba može biti samoglasna. Nikolina Zavešić, N1, Zagreb. Posjet obavijen velom tajne postao je nešto jasniji jer su bilješke Hrvatskog veleposlanstva u SAD-u o posjetu predsjednice Kolinde Grabar-Kitarović SAD-u završile u medijima. Kako je riječ o tajnim diplomatskim dokumentima, pokrenuta je istraga kako bi se otkrilo tko ih je pustio u javnost. Nažalost, za sada su tajni dokumenti jedini dostupni jer ove u kojima bi trebali biti navedeni troškovi puta, ured predsjednice još uvijek nije objavio. Kolinda Grabar-Kitarović, kaže se u bilješci, razgovarala je sa senatorima, kongresnicima, gospodarstvenicima te političarima i suradnicima bliskim izabranom predsjedniku Donaldu Trumpu. No za sve to tvrde u oporbi saznalo se prekasno. Standard rada naše diplomacije je da se sa sastanaka predsjednice, premijera ili ministara bilješke objavljuju isti dan ili najviše u roku od 2 dana. Tako da je to pomalo čudno. Klisović stoga smatra kako se radi o sanaciji štete, a njegov stranački kolega Stazić traži ispriku. Da se ispriča građanima Hrvatske, nama koji za nju nismo glasali, jer smo otprilike mogli pretpostaviti kako će nas predstavljati, ali prije svega onima koji su je dali svoje povjerenje, koji su je dali svoj glas, da im se ispriča zbog toga što ih sramoti. Put pune dorečenosti za hrvatsku javnost jasan je za premijera Plenkovića. Tvrdi kako mu je predsjednica objasnila svoje putovanje, ali da način kako ga je objasnila hrvatskim građanima nije do njega, već do nje i njezinog ureda. Krajnje je neobičajeno da takve bilješke završavaju u medijima. Ministar Stier me informirao da je naložio istragu u ministarstvu da se vidi kako je ta bilješka došla u medije. Ja mislim da to nije dobro niti uobičajeno. A predsjednica se očito slaže jer iz njezinog ureda poručuju kako ona pozdravlja i podupire istragu oko curenja povjerljivih dokumenata. Građani su
američke turneje. Jeste zadovoljni predsjedničnim putom u SAD? Ne. Ne. Pa zato je, dobro je rekao ovaj bivši ministar, ko ona džilo djevojka je. Niš konkretno, bez veze, samo fasada, unutra ništa. Ne bi valjda išla da ne imala nešto u svojom glavi. Mislim da je tu malo više, previše panike oko toga. Za sad još uvijek nije poznato koliko je osmodnevno putovanje Kolinde Grabar-Kitarović u New York, Boston i Washington s pratećim osiguranjem stajalo porezne obveznike. Mirna Brekalo, N1, Zagreb. Predsjednica je nedavno bila, a u nastavku dnevnika mi odlazimo u glavni grad Sjedinjenih Američkih Država. Sutra će se održati svečanost inauguracije Donalda Trumpa, koji će iduće četiri godine voditi jednu od vodećih svjetskih vojnih i ekonomskih sila. Sve prate i kamere N1 televizije. Švicarski pitoreskni gradić već je par dana sjedište svjetske, ekonomske i političke elite. Sastanci, paneli, predavanja, ali i susreti na marginama plodno su tlo za rješavanje brojnih svjetskih problema. Što se rješava i hoće li nam svima biti bolje nakon ovog događaja, zna naša Katarina Brečić koja prati forum. Katarina, danas se sudionicima foruma pridružio i predsjednik hrvatske vlade Andrej Plenković. Koji su njegovi planovi u Davosu? Premijer Plenković već je odradio susrete sa švicarskom ministricom zaštite okoliša, isto tako i s gruzijskim premijerom, i slijedi mu nešto kasnije sastanak sa europskom povjerenicom za vanjske poslove Federico Mogherini. Sutra će se pak premijer Plenković sastati sa čelnikom NATO-a Stoltenbergom, onda slijedi onaj panel sa srpskim premijerom Vučićem i na kraju susret s Johannesom Hanom, povjerenikom za proširenje. Prema svemu sudeći, doista su minimalne šanse da će se nešto promijeniti u njegovom rasporedu i da će doći do te bilaterale sa Vučićem, no nije isključeno da će se o pitanjima, o odnosima Hrvatske i Srbije, da će premijer Plenković razgovarati sa Johannesom Hanom, isto tako sa Federico Mogherini. Katarina, osim dolaska Andreja Plenkovića, što je još obilježilo dan u Davosu? Glavna tema koja je danas dominirala je osiromašenje srednjeg sloja, odnosno sve veći jaz između bogatih i siromašnih. Tako je čelnica MMF-a Christine Lagarde upozorila da treba poduzeti hitne akcije kako bi se spriječio daljnji rast tog jaza. I sama je ovdje prije 4 godine u Davosu govorila o tome, a od tada se nije promijenilo ništa, naprotiv, otišlo je nagore. I britanska premijerka Theresa May govorila je o tome ovdje u Davosu. Ona krivi multinacionalne kompanije zato što one traže, kaže May, kratkoročna rješenja i na kraju radnici pate u cijeloj toj priči. No govor Therese May posebno se iščekivao zbog njezinih riječi o Brexitu. Ona je poručila da nakon što Velika Britanija izađe iz Europske unije, da će ona na globalnom planu biti lider u trgovini. Priču za Davosa pripremio je Ivan Hrstić. Ko bi još lani sanjao da će kineski predsjednik biti taj koji će 2017. usred Davosa ustati protiv protekcionizma? Danas je u UN-u pozvao na svijet bez nuklearnog oružja. Kineska ministrica vanjskih poslova nastavlja prepucavanje o protekcionizmu s Trumpovim budućim ministrom trgovine. No zabrinutost dolazi iz usta niza američkih saveznika. I got the president-elect that he wants to make US stronger. Od izabranog predsjednika čuo sam da želi osnažiti SAD, ali ako supersilu želite osnažiti, ne možete joj smanjivati kapacitet za svjetsko liderstvo, jer time ćete tu supersilu oslabiti, a to nije ono što je on najavio, tako da sam ipak malo optimističan. Ne spominjući izrekom Trumpa, američki potpredsjednik na odlasku progovorio je o opasnoj volji za vraćanje prema političkoj uskogrudnosti. Ipak je imenovao onoga koga vidi kao prvi problem, Rusiju i Putina. Uvjeren da će se nastaviti ove godine miješati u demokratske izborne procese i u Europi. To će se ponovno dogoditi, garantiram vam. I ponovno cilj je jasan međunarodni liberalni poredak dovesti do kolapsa. Pod predsjednikom Putinom Rusija koristi svako njima dostupno oruđe kako bi brusila po rubovima europskog projekta, kako bi testirala rasjedne linije između zapadnih nacija i vratila sve prema politikama definiranima sferama utjecaja. Kao ona koja je već pobjegla iz tog projekta,
Britanska premijerka iskoristila je Davos predstavljajući viziju post-brexitovske Britanije, pokušavajući uvjeriti ulagače da će otok nakon toga postati još privlačnije mjesto za njihov kapital. U srcu plana koji sam predstavila je odlučnost ići prema smjelom i ambicioznom ugovoru o slobodnoj trgovini između Ujedinjenog Kraljevstva i Europske unije. Ali još više od toga, tragamo i za slobodom dogovaranja novih trgovinskih sporazuma sa starim prijateljima i novim saveznicima širom svijeta. Drugim riječima, ispada da Britanija odlazi zbog evropskog protekcionizma. Iako, naglašava May, u britanskom je nacionalnom interesu da EU kao organizacija uspije. Ivan Hrstić, N1 Zagreb. Izgleda imamo manjih tehničkih problema. Uživo iz Davosa uključila nam se Katarina Brečić. A iz Švicarske odlazimo preko Atlantika do glavnog grada Sjedinjenih Američkih Država. U Washingtonu se nalazi naš reporter Branislav Šobljanski. Branislave, sutra se treba održati inauguracija Donalda Trumpa. Je li sve spremno za taj događaj sa sigurnosnog, ali i sa svih drugih aspekata? Marko, za manje od 24 sata desit će se ono što mnogi nisu verovali i delovalo im je nezamislivo. Donald Trump će za manje od 24 sata na Capitol Hillu ovde u ovoj zgradi, odnosno na ovoj bini koja je postavljena ispred Capitol Hilla, iza mene položiti zakletvu kao 45. predsjednik Sjedinjenih Američkih Država. U ova 24 sata, koliko je ostalo do inauguracije, vodeći američki mediji uglavnom se bave bezbednosnom procenom i bezbednosnom situacijom. Za sada bezbednosne pretnje nema. Nema naznaka da bi bilo šta moglo da se dogodi ovde sutra. 28.000 pripadnika policije, tajnih službi zaduženo je za bezbednost kako samog izabranog predsjednika, odlazećeg predsjednika Baracka Obame, njihovih administracija ali i svih ostalih ljudi, a očekuje se da će ih biti nekoliko stotina hiljada na ovom prostoru ovde ispred Capitol Hilla. Nakon polaganja zakletve koja je predviđena u podne i koju će N1 televizije uživo prenositi sutra, kreće predsjednička parada. Ono što je zanimljivo jeste da će pored svih poteškoća Trumpove administracije u ovom takozvanom tranzicionom periodu vlasti, Barack Obama i Donald Trump sutra zajedno sesti u zver, takozvani predsjednički automobil u Beloj kući. Za njima će u drugom automobilu biti i prve dame, Michelle Obama i Melania Trump, i zajedno će se uputiti ovde do Capitol Hilla na sam čin inauguracije. Pensilvanija avenijom, zatim do Bele kuće kreće predsjednička parada, a osoblje Bele kuće ima samo 5 sati da iseli porodicu Obama i useli porodicu Trump u Belu kuću. Priča se ovde u američkim medijima o najgorim mogućim scenarijima. Ukoliko bi nešto krenulo po zlu, ukoliko bi se desila neka katastrofa ili neki napad sutra na inauguraciji, postoji tačno do detalja predviđen protokol i plan ko preuzima vođenje Sjedinjenih Američkih Država. Najgori mogući scenarij o kom danas izveštava i CNN i koji bi mogao da ostavi Obaminu administraciju u Beloj kući jeste napad u kome bi se nešto dogodilo čitavom nizu ljudi ovde sutra na Capitol Hillu, i tada bi Obamina administracija, odnosno neko iz Obamine administracije mogao da nastavi vođenje Bele kuće. Međutim, ponavljam još jednom, to su samo spekulacije i scenarije kojima se bave američki mediji. Bezbednosnih pretnji za sada nema. 28.000 policajaca, kao što sam rekao, to je broj ljudi, zvaničan broj ljudi, možete pretpostaviti koliko je pripadnika tajnih službi za koje ni ne znamo da su zadužene za bezbednost i da će se baviti bezbednošću ovde sutra. Međutim, Sjedinjene Američke Države i Amerika kao podeljena nacija do očekuju 45. predsjednika. Ja sam razgovarao sa ljudima ovde u Vašingtonu, podsjetit ću vas, i Marko, i ti si rekao, 91% glasova ovde u Vašingtonu je osvojila Hillary Clinton, i zaista su mišljenja podeljena. Trumpove pristalice ovde u Vašington sutra na inauguraciju uglavnom dolaze iz različitih delova Sjedinjenih Američkih Država, ali nisu odavde iz Vašingtona. Bićemo tu i sutra, kažem još jednom, prenosimo uživo sam čin inauguracije i čitavu ceremoniju u specijalnom programu, tako da svakako budite uz N1 televiziju.
S najnovijim informacijama uoči inauguracije, sutrašnje inauguracije Donalda Trumpa, iz Washingtona se javio Branislav Šuvljanski. A strahuje se da su u talijanskom hotelu Rigo Piano, koje je zatrpala lavina, svi mrtvi, jer spasioci za sada ne nalaze znakove života. Među 30 nestalih nalazi se i nekoliko djece. Hotel se nalazi u zimovalištu oko sat vremena udaljenom od Pescare i L'Aquile. Dodajmo da se hotel kasno sinoć našao na izravnom putu 2 metra visoke lavine nakon 4 uzastopna potresa u središnjem dijelu Italije. Spasilačke službe imaju velikih problema u dopremi i mehanizacije jer je snijeg na nekim mjestima visok i do 5 metara. Rigo Piano je inače popularno zimsko odredište s 4 zvjezdice. Nalazi se na 1200 metara nadmorske visine, a lavina je uzrokovala njegovo urušavanje te ga je pomaknula za 10 metara. Mjesni su mediji objavili da su do sad izvučena 3 tijela i da je spašeno 2 gostiju hotela koji se nisu nalazili u njemu u samom trenutku udara lavine. S velikom zabrinutošću i napetošću iščekujemo što će se dogoditi. Vidjeli smo snimke spasitelja koji ulaze u hotel i te snimke svjedoče o osjećaju odgovornosti spasitelja, ali i o iznimno teškim uvjetima o kojima rade. Ostanite uz nas, u nastavku dnevnika okrećemo se Hrvatskim studijima. Što za studente, a što za profesore znači činjenica da su postali sveučilišni odjel umjesto fakulteta? Razgovarali smo ranije s voditeljem Hrvatskih studija koji nam je odgovorio na ova pitanja. Pitanje Imunološkog zavoda dobilo je nastavak, a ta je da je potencijalni investitor Grad Zagreb, odnosno gradonačelnik Milan Bandić. On je održao radni sastanak s ministrom zdravlja Milanom Kujundžićem. Grad Zagreb i hrvatska vlada na korak su do partnerstva u spasu Imunološkog zavoda, tvrdi to zagrebački gradonačelnik. 3 godine sam čekao ovaj sastanak i moram reći da sam sretan ko malo dijete i zahvaljujem se ministru Kujundžiću da smo se našli ovdje. Iako je najavio kako će novo osnovano povjerenstvo odlučivati do proljeća, ministar sada analizu očekuje već za 2 tjedna. Egzaktan broj koliko novaca će trebati ćemo znati kad povjerenstvo završi svoj posao, a ti novci će se iznaći. Da li će ih naći sama država ili zajedno sa gradom Zagrebom ili nekim drugim partnerom, to ćemo brzo iznaći rješenje, gubiti vrijeme nećemo. Nakon 3 godine nerješavanja slučaja Imunološkog, sindikalistima ovog puta je prekipjelo. Nije problem, možemo mi čuti rezultate povjerenstva, ali ljudi, prestanimo osnivati povjerenstva, napravimo konačno povjerenstvo koje će provoditi odluku Vlade Republike Hrvatske da Imunološki mora raditi. Dakle, ovo je vjerojatno 178. povjerenstvo, ovo je vjerojatno 585. studija isplativosti, ok, ma još jedna više manje, ali ajde ministre i svi ostali, osnujte povjerenstvo koje će dobiti zadatak da se vidi što to može raditi na ovim prostorima, gdje to treba biti nova tvornica, koliko ta nova tvornica košta, u kojem roku se ona može napraviti i da Imunološki počne raditi. Takva povjerenstva nas zanimaju. Ne moraju se ni zvati povjerenstvo, mogu se zvati kako god žele. Samo 3 sata poslije sastanka Kujundžića i Bandića održan je i sindikalni skup s radnicima Imunološkog i donijeli zaključke kojima vladi i resornom ministarstvu daju rok od 30 dana da investira javni novac u javnu instituciju koja će služiti javnom interesu. Dakle, članovi sindikata kao i svi radnici Imunološkog zavoda još jednom naglašavaju da je Imunološki zavod ustanova od strateškog značaja za RH i za sve njezine građane. Da polazimo od činjenice da je zdravlje javni interes i da je pristup javnom zdravstvu ustavna kategorija jednako dostupna svim građanima, zahtijevamo od resornog ministarstva, ali i Vlade Republike Hrvatske da ispuni svoju ustavnu obvezu i omogući svim građanima Republike Hrvatske jednak pristup konzumiranja onih prava koje im može pružiti Imunološki zavod. S obzirom da je premijer nakon sjednice vlade žurio na gospodarski forum u Davos, na ovaj problem se tek kratko osvrnuo. Što se tiče Imunološkog zavoda, nismo imali vremena danas da detaljnije čujem što je ministar Kujundžić razgovarao sa gradonačelnikom. U svakom slučaju i ministar zdravstva i ministar državne imovine i svi drugi nadležni i ministrica gospodarstva kontinuirano prate ovu temu, nastoje prije svega obaviti temeljitu analizu aktualnog stanja, iznađi najbolja rješenja, to je naš cilj, to je cilj vlade i na tom tragu ćemo nastaviti razgovore. Za sada se ne zna koliko točno treba novca za spas Imunološkog zavoda.
Ma nemamo mi ništa protiv privatnog kapitala, ali ljudi moji, dajmo da o javnom zdravstvu, pa mi u ostalom Ustavu imamo upisane neke stvari i o javnom zdravlju, i o zdravlju dostupno svima, i o tome kako i bogati i siromašni moraju imati jednaku priliku. Vi znate da kad to uđe u sfere privatnih ruku, što je sasvim logično i legitimno, da privatne osobe neće imati isti interes kao što ga ima država. A ukoliko vlada u roku od 30 dana ne donese odluku kojom će imunološki služiti javnom interesu, sindikalisti najavljuju prosvjedne akcije na koje pozivaju sve snage u Hrvatskoj koje su se spremne pridružiti radnicima zavoda u ostvarivanju javnog interesa. Mirela Bačić, N1, Zagreb. Senat Sveučilišta u Zagrebu na čelu s rektorom Damirom Borasom donio je u utorak odluku da se status Sveučilišnog centra Hrvatskih studija mijenja u Sveučilišni odjel Hrvatski studij, kao podružnice Sveučilišta u Zagrebu. Nije pomogao ni tada organiziran prosvjed studenata koji su isticali kako su Hrvatski studiji ocijenjeni kao najbolji društveno-humanistički studij u Hrvatskoj. Studenti su tražili status fakulteta i pripadajuću autonomiju, a ne status odjela pod vodstvom rektorata. U našem studiju gostovao je i Renato Matić, profesor sa sociološkog odjela Hrvatskih studija, koji je naglasio kako se uspješan razvoj njihove ustanove dogodio unatoč činjenici da se njihov pravni status nije godinama rješavao. Treba znati da su Hrvatski studiji mikro institucija, ali unatoč tome su postizali izvrsne rezultate. Dakle, na svim poljima, unutar svih odjela, bilo je jako puno prostora za razvoj. Evo, recimo, ja moram reći, dolazim sa odjela za sociologiju koji ima samo nekoliko zaposlenih, a zapravo smo prema Statističkom zavodu za zapošljavanje najzapošljiviji. Dakle, naši studenti su najzapošljiviji u Hrvatskoj. Dakle, izvrsne rezultate smo postizali. To je prije 2 godine i procijenila Međunarodna reakreditacijska komisija, odnosno povjerenstvo. A ja u studiju sada pozdravljam izvanrednog profesora Marija Grčevića do odluke Senata, voditelja studija Hrvatskih studija. Dobar vam dan. Dobar dan. Dakle, do ove odluke ste bili voditelj, sada ćete biti privremeni pročelnik. Točno. Ajmo konkretno. Što za Hrvatske studije znači ova odluka Senata? Konkretno za ljude koji tamo rade, ali i za studente. Ta odluka ni na koji način ne dovodi u pitanje njihova prava. Znači, svi studenti koji su upisali prema određenim programima svoj studij imaju pravo, i to je zajamčeno, i to piše isto u odluci Senata, prema tim uvjetima završiti svoj studij. Znači, u skladu sa starim programima prema kojima su studij upisali. Profesori koji trenutno predaju na Hrvatskim studijima, da li njih na neki način zahvaća ova odluka? Zaposlenici i vanjski suradnici promjenom znači statusa iz sveučilišnog centra u sveučilišni odjel Hrvatskih studija, jednostavno da se prebacuju na sveučilišni odjel Hrvatskih studija. Niste ni na koji način iznenađeni ili razočarani ovom odlukom Senata? Pa to, znači, Hrvatski studiji su zatražili 2015. godine rješavanje pravnog statusa i prepustili su, znači, u tom svojem zahtjevu Senatu da dvotrećinskom većinom odluči na koji način će se pravni status Hrvatskih studija riješiti. A to treba uzeti u obzir. Znači, u svim našim dokumentima koji su naknadno nastali, znači u akcijskom planu primjerice, tu isto piše, to je kraj 2015. godine, to ovisi o odluci Senata dvotrećinske većine. Hrvatski studiji u to vrijeme uopće nisu postavljali zahtjev niti očekivanje, niti su radili na tome. I kažete, za to je kriva stara uprava, vi ste sada na neki način nova. Ja ne kažem da je netko kriv. To nije pitanje krivice. Pazite, ovdje se ne radi o porazu. To je kriva percepcija. Mi smo bili... Zbog čega su onda studenti prosvjedovali? Zašto oni to osjećaju kao poraz? Pa studenti bi htjeli da bude faks. Sad, mislite da su opterećeni samo formom? Pazite, koje su unutarnje sinergije, time bi se trebalo posebno pozabaviti i to bi trebalo pitati njih. Znači, ja sam njima tumačio, razgovarao sa mnogo studenata i moj je dojam da većina studenata na hrvatskim studijima nije nezadovoljna. Postoji jedna skupina studenata
koja je nezadovoljna, to se moglo vidjeti na demonstraciji koja se odvijela pred Senatom, no ne bi se usudio reći da je to većina studenta. Hoćete li vi učiniti bilo što što je u vašoj moći da se ipak sveučilišni odjel u budućnosti pretvori u fakultet? Gledajte, radi se na tome. Ovo je ovdje sastavni dio procedure kojoj je krajnji cilj, to je jasno rečeno, stjecanje pravne osobnosti u statusu sveučilišnog odjela ili fakulteta. A to će se ostvarivati, piše u preporuci odbora za provedbu postupka rješavanja pravnog statusa u skladu s interesima hrvatskih studija. Kada hrvatski studiji, znači, steknu uvjete da budu fakultet, to nije samo čast, to je i odgovornost, onda, naravno, ja ne sumnjam u to, nitko neće imati ništa protiv toga. Hrvatske studije kao takve nitko ne dovodi u pitanje. Očekuje se da ispune uvjete iz pisma očekivanja Vedrana Mornara iz 2014. godine, a to se do današnjega dana učinilo nije. To je ključno. Kada to ispunimo, znači ako to ne ispunimo, krajem ove godine gubimo dopusnicu za rad. To je glavni problem za hrvatske studije, a ne u ovom trenutku pitanje jesu li hrvatski studiji fakultet ili su hrvatski studiji centar ili su oni odjel. Hvala vam na gostovanju u programu 1 televizije. Bio je ovo izvanredni profesor Mario Grčević, do odluke Senata voditelj hrvatskih studija, a za sada privremeni pročelnik. A kad smo već na temi obrazovanja, dodajmo da smo za vrijeme dnevnika primili i odgovor profesora Schlesingera, čiji je rad ministar Barišić plagirao i zbog čega se našao u središtu skandala. U ovom slučaju došlo je do plagiranja, kaže profesor Schlesinger. Nakon što je plagijat otkriven, primio sam ispriku ministra obrazovanja. Bio je to kratak odgovor autora Schlesingera. Uz postojeću ZET-ovu kartu od 10 kuna koja traje 90 minuta, zagrebački gradonačelnik Milan Bandić planira od 1. veljače uvesti i polusatnu kartu po cijeni od 4 kune. Tvrdi, nije riječ o predizbornom potezu, već mu je cilj uvesti pravedniji sustav. Svaka kuna je bitna, samo za bedaka nije kuna bitna. Kuna pa kuna, banka, kamena, kamen, palača. Prema tome, svaka kuna ušteđena građanima je hvale vrijedna. A Split bi uskoro kao prvi u Hrvatskoj trebao imati mobilnu aplikaciju na kojoj će vozači u svakom trenutku imati informaciju gdje se nalazi slobodno mjesto za parkiranje. Je li to dovoljno da umiri Splićane koje nedostatak parkirnih mjesta muči već godinama, zna naša Jelena Tešija. 90 tisuća vozila na tek 7 tisuća parkirnih mjesta splitska su stvarnost. Vozači frustrirani. Nema parkinga od Puljanki do ovdje sad u zimi. A šta mislite, tisuće i tisuće ljudi dođe auta? Gdje su nam parkinci? Nemamo jedan jedini parking, znači nemamo. Ovo je najgore organiziran grad u vezi parkinga. Sigurno. Ovo je očajno. Split zato planira modernizaciju u upravljanju parkinzima. Plaćanje parkinga putem mobitela ili kovanicama i kruženje gradom uz dodatno trošenje goriva i vremena u potrazi za parking mjestom uskoro bi u Splitu mogla postati prošlost. Za to se pobrinu Split Parking. Građani će već idući tjedan moći vidjeti te famozne semafore o stanju popunjenosti parkinga i na frekventnim prometnicama će biti stavljeni oni billboardi sa semaforima o stanju popunjenosti ovih frekventnih parkirališta. Nakon obilježavanja svih parking mjesta sa senzorima, građani će putem mobilne aplikacije moći u svakom trenutku vidjeti gdje u gradu imaju prazno parkirališno mjesto. Vrlo bitan dio aplikacije je uvođenje novog načina plaćanja. Znači, omogućit ćemo plaćanje parkinga putem same aplikacije, kreditnim karticama ili po nekakvom prepaid modelu. Pametnu aplikaciju korisnici će moći preuzeti besplatno, a bit će dostupna na više jezika. Njome će se moći prijaviti nepropisno parkiranje, pa će PAUK služba u budućnosti raditi po pozivu građana. PAUK služba bi fokus trebala staviti na prioritete, invalidna mjesta, pješačke zone. Pilot projekt bit će postavljen za mjesec dana u ulici Domovinskog rata u kojoj se nalazi 30 parking mjesta, a testirat će se 4 tjedna. U Split parkingu se nadaju kako će na području cijelog grada projekt zaživjeti do početka ljeta i nove turističke sezone. Savršenstvo. Da nema mjesta parking i moramo tražiti puno savršenstvo da to bude. Idemo naprijed. Više nego dobro.
Ovako samo idete, tražite okolo i onda 6 puta učinite džir i opet morate parkirati tamo gdje ne treba. Na izgradnju novih garaža Splićani će morati čekati još barem godinu dana. A čekanje na nova prijeko potrebna parking mjesta trebala bi im olakšati nova aplikacija. Jelena Tešija, N1, Split. Vremensku prognozu donosi nam naš Dorijan Ribarić. Dobro večer. Nakon sve mirnijeg dana, postupnu normalizaciju prometa, a i atmosfere donijelo je jačanje utjecaja povišenog tlaka sa sjevera i zapada starog kontinenta. Ciklona nad jugom Italije pritom se polako popunjavala, a prema večeri tijekom iduće noći bit će i sve manje oblaka, a oni tmurniji će zaostajati tek ponegdje u gorskim krajevima gdje rijetko gdje može pasti koja pahulja snijega. Drugdje djelomično razvedravanje, a vedrina će na sjevernom Jadranu i prevladavati. Valja pritom unutra uz rijeke, osobito u Slavoniji, računati i na pojavu magle ili sumaglice. Još tijekom prije podneva u gori uz nešto više oblaka, zatim posvuda u sunčana razdoblja. Što više, bit će i barem djelomice sunčano, a na Jadranu će i oni rijetki oblaci osim na krajnjem jugu izostajati. Na kopnu sutra slab vjetar, a na Jadranu uz umjerenu, na sjevernom dijelu povremeno jaku buru, samo ujutro još s rijetkim olujnim udarima. Najniže temperature osjetno niže nego noćas, osobito u vedrijim predilima. U unutrašnjosti uglavnom od minus 14 do minus 8, na Jadranu od 0 na sjeveru do 5 stupnjeva, koliko očekujemo na krajnjem jugu, no u zaobalju će svakako biti i malih minusa. Najviše dnevne temperature sutra većinom između minus 4 i minus 1, u gorju ponegdje i malo niže od toga. Uz more zato ugodnije 5 do 10 stupnjeva, koliko uglavnom očekujemo u Dalmaciji i na otocima. U svakom slučaju, iako će izostati snježnih i vjetrovitih prilika, još jednom valja upozoriti i na sutrašnje izrazito niske jutarnje, ali i večernje temperature, prije svega u unutrašnjosti zemlje te zaleđu Dalmacije. Srećom, bit će to u slab vjetar, pa će i osjećaj hladnoće biti ipak manje izražene. Slična upozorenja vrijedit će i u dane vikenda. Biće uglavnom stabilno, suho, pretežno ili djelomice sunčano, no povećavati će se vjerojatnost pa i dugotrajnost magle i niske jutarnje naoblake, posebice po kotlinama te uz rijeke. Danju i dalje relativno hladno, no u Primorju znatno ugodnije, u mnogim mjestima najviše temperature će prelaziti i 10 stupnjeva. U ponedjeljak oblačnije, uz južinu malo manje hladno, a malo kiše se očekuje uglavnom na otvorenom moru Dalmacije. Toliko o vremenu, ugodna večer. Poštovani gledatelji, pratili ste Dnevnik, ostanite svakako i dalje uz nas jer vas u 20 sati očekuje još jedan presing u kojem na pitanja Petru Štefaniću odgovara zastupnik Živog zida Branimir Bunjac, čovjek koji je uspio itekako iznervirati premijera Plenkovića. Večernji Dnevnik na redu je u 22 sata, kroz njega vas vodi Ilija Jandrić. Tu su i dalje naš portal n1info.com, društvene mreže i mobilna aplikacija. Hvala vam na pozornosti i doviđenja.